Prvi dan proljeća ove godine pada 20. ožujka. Jeste li znali da ovaj dan nije uvijek isti? A jeste li čuli da su naši preci proljeće slavili posebnim obredima posvećenima bogovima plodnosti? Ostanite sa mnom jer danas otkrivamo fascinantnu povezanost proljeća s astronomijom, mitologijom i drevnim običajima na Balkanu. Prvi dan proljeća, poznat i kao proljetni ekvinocij, događa se u trenutku kada sunce prelazi nebeski ekvator iz južne na sjevernu hemisferu. To znači da su dan i noć gotovo iste duljine, otuda dolazi i naziv ekvinocij, koji potječe od latinskog equus, jednak, i nox, noć. Svake godine ekvinocij pada između 19. i 21. ožujka, ali točan datum varira zbog neznatnih odstupanja u zemljinoj orbiti. Ovaj događaj nije samo astronomski fenomen. Stoljećima je bio temelj brojnih kultura, vjerovanja i festivala. Proljetni ekvinocij bio je ključan trenutak za brojne drevne civilizacije. U Egiptu su piramide bile poravnate sa zvijezdama kako bi označavale ekvinocij. U majanskoj civilizaciji piramida El Castillo u Chichen Itzi stvara iluziju zmije koja se penje uz stepenice, simbolički prikaz boga Kukulkana. Stonehenge u Engleskoj bio je korišten za precizno praćenje ekvinocija i solsticija. Ali kako su naši slavenski preci na Balkanu slavili dolazak proljeća? U slavenskoj mitologiji proljeće je bilo povezano s bogom Jarilom, božanstvom plodnosti, vegetacije i proljetnog buđenja. Legenda kaže da Jarilo dolazi iz podzemnog svijeta kako bi donio toplinu i plodnost zemlji. Njegov povratak simbolizira kraj zime i početak novog ciklusa života. Ali proljeće na Balkanu nije bilo samo povezano s dolaskom Jarila. Tu je bila i Morana, božica zime i smrti. Morana je, prema staroslavenskim vjerovanjima, simbolizirala kraj zime, a njezin se lik često prikazivao u ritualima gdje su je ubijali kako bi simbolički označili kraj zime i dolazak proljeća. U nekim slavenskim običajima ljudi su izrađivali lutke koje su predstavljale Moranu, a zatim su ih spaljivali, u smislu uništavanja njezine moći kroz plamen, ili bacali u rijeke ili jezera. Ovi rituali imali su duboko simboličko značenje. Spaljivanjem ili uništavanjem Morane, ljudi su vjerovali da su oslobodili svijet od hladnoće i smrti te omogućili dolazak proljeća i novog života. Stari slavenski običaji uključivali su paljenje ritualnih vatri. Vatra je predstavljala snagu sunca i simbolično je spaljivala zimu. Zeleni juraj, jurjevo. U proljeće su se kuće ukrašavale zelenilom, a ljudi su odlazili u šume buditi prirodu. Kolo plesovi i pjesme. Mladi su izvodili ritualne plesove u krugu, prizivajući dobru žetvu i obilje. Mnogi od ovih običaja i danas su prisutni u narodnim proslavama. Osim slavenskih festivala, proljeće se slavi diljem svijeta. Holi festival u Indiji, festival boja kojim se slavi dolazak proljeća. Novruz, perzijska nova godina, obilježava se bogatim gozbama i ritualima. Uskrs, kršćanski blagdan, koji također simbolizira novi početak i ponovno rođenje. Uskrs, iako prvenstveno vjerski blagdan, utemeljen je na simbolici proljeća i života. Isusovo uskrsnuće je, u mnogim kulturama, povezano s idejom ponovnog rođenja i pobjede života nad smrću, baš kao što se proljeće pojavljuje nakon duge zime. Vjerovalo se da Uskrs donosi novo svjetlo i obnovu, što se savršeno poklapa s dolaskom proljeća i buđenjem prirode. Iako danas ne prinosimo žrtve bogovima proljeća, možemo ga proslaviti na sličan način, sadnjom biljaka, sjajan način da se povežemo s prirodom. Sadite cvijeće, začinsko bilje ili drveće, to je simbol novog života, baš kao što proljeće donosi novi početak. Boravkom na otvorenom iskoristite duže i toplije dane. Uživajte u šetnji, planinarenju ili biciklističkoj vožnji. Proljetni zrak je zdrav i pun energije. Kreativnim aktivnostima. Isprobaj crtanje, pisanje, fotografiranje proljetnih pejzaža ili organiziraj proljetni piknik s prijateljima i obitelji. A što je najvažnije, iskoristite ovaj dan da se povežete s ljudima uživo. U današnje digitalno doba obavezno se isključite od ekrana i uživajte u stvarnim osobnim kontaktima.
Okupite prijatelje, obitelj ili susjede, izađite u prirodu i uživajte u zajedničkom vremenu. Iako je lako ostati online, proljeće nas podsjeća na važnost stvarnih, neposrednih veza s ljudima i prirodom. Proljeće je savršeno vrijeme za novi početak i povezivanje s prirodom i ljudima. Proljeće nije samo godišnje doba, ono je simbol novog života. Ako ti se svidio video, klikni like i pretplati se za još zanimljivog sadržaja. Piši mi u komentarima koji ti je običaj najzanimljiviji i kako ti slaviš proljeće.